Predugo, al samo mali korak sam učinio. Trudim se premalo, da bih tvoje lice jednom gledao. A još Padova čeka me, još puno želja slomljeni. Svaki puta kao iz početka obećajem čvršće hodati. Sve naše gledatelje i slušatelje lijepo pozdravljam iz Župe Čerin, gdje sam danas na želju gledatelja i vaš gost. Sa radošću pozdravljam Franka Boja, hvala Isus i Marija i dobrodošli. Ne vijeke, hvala mi, hvala što ste došli i što ste me pozvali u vašu emisiju. Sada bih vas zamolio da se nam ukratko i predstavite. Evo, ja sam Hrvoje Miletić, član Hercegovačke Franjevačke provincije. Ovdje sam na službi u Župi Čerin, to je dakle Mostarsko-Duvanjska biskupija. Ovdje sam od 2016. godine, dakle tri godine sam ovdje, prije svoje službe u Čerinu. Bio sam župni vikar, odnosno kapelan u Župi Međugorje. Možete nam reći danas gdje sam nas vaš gost? Evo, gdje je ta ova župa leži? Vjerojatno je vašim gledateljima puno poznatija, odnosno sigurno je puno poznatija Župa Međugorje. Dakle, to je naša susjedna župa, Župa Čerin kao i Župa Međugorje se nalaze u općini Čitluk, to je zapadna Hercegovina, odnosno Mostarsko-Duvanjska biskupija. Mi smo malo, znači, možemo slobodno reći, malo povučeniji, znači, Župa Čerin se ne nalazi na glavnoj cesti, nego se nalazi na cesti koja spaja Čitluk i Široki Brijeg. Inače, specifičnost ove župe je da obuhvaća velik broj sela, znači mi obuhvaćamo čak 10 sela i naša župa je po tome, možemo reći, specifična. Ne samo da imamo puno sela, nego imamo i puno crkava, dakle imamo 4 crkve u kojima svake nedjelje i svetkovinom slavimo svetu misu, dakle slavimo 5 svetih misa u 4 crkve svake nedjelje, odnosno svetkovinom, a ono po čemu smo također specifični je velik broj grobalja, dakle čak 15 grobalja ima u našoj župi, od toga je 13 aktivni, znači na kojima se i dan danas pokapa, a 2 su stara groblja na kojima se više ne vrše pokapanja. Možete nam nešto reći o vašem župnom patronu, svetom Stjepanu? Evo, svetog Stjepana ćemo proslaviti 3. 8. Dakle,
To je jedna specifičnost također ovdje u Hercegovini, koliko mi je poznato, u Dalmaciji, slavi se Sveti Stjepan 3.8. Dakle, to je onaj isti Sveti Stjepan prvomučenik, samo što slavimo dan našašća njegovih moći. Dakle, prema crkvenoj tradiciji 3.8. su pronađeni moći, pronađeni su moći Svetoga Stjepana i upravo zato Svetog Stjepana slavimo ljeti, dakle 3.8. i ovoga Svetog Stjepana ne smijemo miješati sa Svetim Stjepanom Kraljem, koji se također slavi u 8. mjesecu. Dakle, to je onaj isti Sveti Stjepan kojega slavimo nakon našeg najdražeg, možemo reći, blagdana, odnosno najdraže svetkovine Božića. Tko se vam pomaže u pastoralnom radu? U pastoralnom radu mogu reći da se ovdje, kao i svi mi fratri, franjevci, svećenici u Hercegovini, možemo dosta osloniti na naš narod, na pug, koji su zaista i ovdje, kao i svim našim župama, vezani, još uvijek su dosta vezani za crkvu, tako da se zaista možemo u svakom pogledu osloniti, možda najviše se ipak oslanjamo na naš Franjevački svjetovni red, FSR, i na našu Framu, dakle, to su nekako dvije nekakve skupine u župi na koje se najčešće oslanjamo, bilo kod nekakvih proslava, bilo kod nekakvih akcija, radova, dakle, što god je potrebno, uvijek se najprije njima obraćamo. Napomenuli ste Framu, Frama Čerin je vrlo živa. Zato bih vas zamolio da nam joj kratko predstavite. Evo, Franu Čerin vodi fra Jure, župni vikar, odnosno kapelan, kako smo mi naučili reći. Trenutno Frama Čerin broji 58 članova i 30 glasnika, dakle, to su mladi koji su sada završili 9. razred i kreću u srednju školu. Frama je ovdje u Čerinu dosta aktivna, imaju i svoje sekcije, dakle, glazbenu sekciju, imaju dramsku sekciju, dakle, i zaista su pri ruci kad god nešto zatreba, kad god treba nešto obaviti, a inače na našim slavima, crkvenim slavima, dakle, uvijek se nekako možemo osloniti na Framu. Sada je većina članova Frame su srednjoškolci, nešto manje studenti, dakle, to od generacije do generacije se mijenja. Nekad ima malo više studenata, nekad malo manje, ali najvažnije je da je ovdje doista prisutan taj duh i da mladi žele nakon osnovne škole, kada kreću u srednju školu, da zaista se žele priključiti Frami, odnosno sama cilj, poslanje Frame je malo približiti život, znači, ja ne bih rekao samo život Svetog Franje, nego taj kršćanski život da počnemo živjeti na jedan malo dublji i iskreniji način. Kako pa vidite obitelj u vašoj župi? Pa evo, Bogu hvala, mogu reći da obitelj ovdje u našoj župi, kao i cijeloj Hercegovini, još uvijek nije toliko ugrožena kao što je to negdje drugdje. Iako i ovdje se pomalo osjeća taj negativan nekakav trend, negativan val, da i ovdje se događaju obiteljski bračni problemi, ozbiljni bračni problemi, ali još uvijek se ovdje obitelj poštuje kao doista jedna temeljna vrijednost, nešto što je, zašto se živi, nešto što je neprocjenjivo i nešto što se nikako ne smije prokockati, odnosno izgubiti. Naši gledatelji i slušatelji su vas že čuli putem radija Mir Međugorje. Možda, kako vi vidite katoličke medije, možda Radio Mir Međugorje, a i možda ga pogrešate? Da ste sarađivali, odnosno imali svoje riječi na Radio Mir.
možda i nisam bio svjestan važnosti tih medija, osobito Radio Mir Međugorje, dok nisam došao na ovu župu, župu Čerim, kad sam vidio koliko ljudi slušaju i koliko ljudima znači taj Radio Mir Međugorje, osobito taj molitveni program i osobito onima koji su stariji, bolesni, koji ne mogu ići u crkvu redovito zbog svoje bolesti ili starosti. Evo, ovaj tjedan upravo imamo ispovijed starih, bolesnih i nemoćnih u našoj župi. Dakle, to su oni koji ne mogu doći na ove velike ispovijedi u župnu crkvu i mogu reći da 90% njih, svi oni u stvari koji su sposobni, mentalno koji su sposobni, upravo to kažu, slušamo Radio Mir Međugorje, molimo s njima, molimo krunicu, slušamo misu i to nas drži. I to je znači nešto što oni iskreno kažu, što iskreno, iskreno osjećaju. I kažem, tek tada čovjek vidi kolika je važnost toga radija, odnosno kršćanskih medija. Frajer, vrlo ste bliski sa ljudima, mladima. Odakle uzimate moć za vaš plemeniti rad? Znam da ste skromni, ali svejedno bi vas zamolio da nešto nas potaknete. Evo, svi mi snagu za svoj rad pronalazimo u molitvi. I to je ono što nas, redovnike, to je ono što nas, svećenike, i drži. Molitva je sakramentalni život. Evo, puno mi prođemo predmeta i na teologiji i u bogosloviji i učimo i studiramo, godina možemo reći, ali to je jedan temeljni, glavni ispit. Molitveni život, moj odnos s Bogom, sve ostalo je nadogradnja, to je srž, bit svega. E, to vidimo i u našoj crkvi i ovdje i osobito na zapadu, kad je pao molitveni život, kad je se izgubio osjećaj za sakramente, za svetu misu, onda je se počelo sve ostalo urušavati. Tako je ovdje. I može čovjek možda nekad misliti da ima malo više uspjeha, da je, ja sigurno nisam u toj kategoriji tih svećenika koji možda imaju malo bolju komunikaciju s mladima, s ljudima i tako dalje, ali sve se na kraju znači mora svesti na taj nazivnik, znači molitva, moj odnos s Bogom, a sve ostalo je na dogradnju. To ste nam vrlo lijepo kazali. Kad napomenimo Međugorje, župno crkva Svetog Jakova, križa, brzova okazivanja, kako vi vidite plodove Međugorja, imate i možda koje dojmove, što bi nam željeli kazati kada ste bili kapelani Međugorja? Evo, naravno, glavno iskustvo Međugorja je za mene kao svećenika je ispovjedavnica, dakle, iskustvo sakramenta ispovijedi, nešto što se nigdje ne može iskusiti, nigdje ne može doživjeti kao u Međugorju. Znači, upravo taj povratak Bogu, priznanje grijeha, priznanje vlastite griješnosti, slabosti, ali i pouzdanje u Boga, znači. I nekako prva moja misao, prva moja asocijacija na Međugorju je upravo ta ispovjedaonica. Druga, mogu reći, asocijacija mi je Križevac. Nekako me, dok sam bio dolje u Međugorju, mene najčešće je zapadalo. Ja sam to rado vodio put križa petkom na Križevac. Iako bi nekako bilo, pogotovo u 7-8 mjeseci, i vruće, i zimi, hladno, i mogu reći svoje iskustvo, nedjeljom, odnosno petkom je bio put križa u 2 sata, prije kad se molitveni program pomiče u 7. mjesecu, onda bio u 4 sata. I svaki put u 2 sata kad krećeš na križac, bude ti nekako teško, Bože moj, ko će sad opet, i svaki put kad se vratiš s križeca, osjećaš tako jedno ogromno zadovoljstvo, evo, duhovno zadovoljstvo, duhovni mir. A svaki put, što je zanimljivo,
pogotovo kad su ovi vrući dani, bude teško poći onih 5-10 minuta dok se spremiš, uvijek razmišljaš je li to netko drugi mogu. Tako da me i taj križevac me dosta, znači to je moja druga asocijacija na Međugorje. Treća je naravno Podbrdo, osobito na večer, po noći, kad nema gužve, kad te ljudi ne poznaju, ne vide, da se možeš u miru pomoliti. I naravno Sveta misa, evo mi hercegovački fratri imamo tu taj dar od Boga da slavimo svete mise na vanjskom oltaru, osobito mi mladomisnici, dakle svaki mladomisnik to ljeto nakon ređenja na Mladifestu predvodi jednu večer svetu misu u Međugorju. To je doista jedno prekrasno iskustvo od kojeg čovjek zaista živi. I još vezano za Međugorje, evo nedavno sigurno ste i vi pročitali onu knjigu, nećakinje su mi poklonile prošle godine, onaj Kad župniku prekipi. I daista kad čovjek malo pogleda to Međugorje, tu čovjek živi ono radi čega je, zbog čega je otišao, zbog svećeništva. Znači, sveta misa, sakramenti, molitva, dok se mi često u ovome životu, župnom životu, ponekad se, znači, previše naglaska stavljamo na ove administrativne stvari, jednostavno smo prisiljeni. I onda osjeti čovjek, tek tada s tom distancom osjeti tu radost, taj dar Međugorja. Jer mislim da svak ko posjeti Međugorje, da se i promijeni. Šta vama kao svećeniku Franjevcu znači sveta misa? Ili je to u Međugorju ili je to u župi? Svejedno je, znači sveta misa je temelj. Evo ovdje svetu misu slavimo svako jutro, kažem, s obzirom da je velika župa, ima puno crkava, često su nam i binacije, nedjeljom obavezno jedan svećenik ima i tri svete mise, imamo i velik broj sprovoda i vjenčanja kod nas još uvijek i sakramenti krštenja i vjenčanja i sprovodi uvijek budu uz svetu misu. I jednostavno ta sveta misa je temelj, srž svega i kažem kada svećenik izgubi osjećaj za svetu misu, to znači da je nešto doista neštima, da se onda pale svi, kako bismo mi to rekli, alarmi, znači lampice. A dok god živi svetu misu, onda može za sebe reći da je na pravom, da, znači da kroči pravim putem, što ne znači da će on biti lakši. Točno tako. Kada imate u Župićevi večer slavlja, večer svete mise? Dakle, osim svetog Stjepana kojega slavimo u župnoj crkvi, dakle svaka crkva slavi svoj patron, dakle imamo trodnevnice. U Blatnici slavimo svetog Franju, pa imamo trodnevnicu za svetog, u Donjoj Blatnici, pa imamo znači trodnevnicu za svetog Franju. Filijalna crkva u Donjem Velikom Ograđeniku slavi Nikolu Tavelića, tada imamo trodnevnicu u Donjem Velikom Ograđeniku. U Donjem Malom Ograđeniku slavimo svetog Jeronima. I još na Gradini, na brdu Gradina, iznad Donjeg Malog Ograđenika ima zvonik na kojem slavimo svetog Iliju. Dakle, cijelu godinu su prisutna svečanija, da tako kažem, misna slavlja. Premda je župa mala po broju vjernika, 3700 smo nabrojali prošle godine, dakle to je točan broj vjernika, ipak je, možemo reći, bogata tim slavljima. Thank you.
i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođe kraljevstvo Tvoje, bude volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospode s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoj, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. I svjetlo osvješća neka im svjetlo. Duše njihove i duše svih vjernih mrtvih, neka po milosrđu Božijem počivaju u miru. Amen. Sleep.
nedjelja le čistoće. Sveti Stjepane, gorljivi ljubitelju Boga, Stjepane, uzore ljubavi bližnjega, moli za nas. Sveti Stjepane, mužu po srcu Božje, moli za nas. Sveti Stjepane, hrabri navjestitelju Evanđelja, moli za nas. Sveti Stjepane, gorljivi apostole, moli za nas. Sveti Stjepane, pun duha mudrosti, gospodine kardinale, počašćeni smo vašim dolaskom u ovu starodrevnu župu Čerin, koja ove godine slavi 150 godina svoga postojanja. Dopustite mi da samo u kratkim crtama predstavim ovu župu Svetoga Stjepana na Čerinu. Osnovana je 25. travnja 1864. odvajajući se od župe Gradić i Brotnjo. Prvi fratar fra Marijan Miletić dolazi bez kruha i krova, bogat samo nadom u Boga, polako s gole ledine započinje zajedno s vjernim pukom, tako da danas ovdje jesmo. Nastanio se ovdje na ovom čerinskom brežuljku koji je sakramentima i molitvom, pobožnjošću i pokorom, vjerom i žrtvom posvećen. Ako samo letimično pogledamo kroz 150 godina župe, možemo vidjeti, podijeljeno je sakramenata svetog krštenja 14.699 osoba.
Svete krizme 11.528 osobi, vjenčani 4.234 para i pokopani 7.167 osoba. Župa je dala kroz 150 godina svoga postojanja 84 duhovna zvanja, danas živi 22, 16 svećenika i 6 časnih sestara. U župi je pastoralno djelovalo 30 župnika, 46 kapelana te 33 časne sestre. Župa koja je najjača po naručivanju katoličkog vjerskog tiska, 500 komada, ima 4 crkve i 15 grobalja. Župa je dosegla najveći broj vjernika 1940. kada je brojila 5213 vjernika, a danas 4137 u 10 sela župe. Najveći broj krštenja bio je 1939. 207 osoba, a danas tek 50 krštenja. Sakrament ženitbe najveći broj dosegao je 1919. sklopljeno je 91 par, a danas tek 30. Umrlih najviše je bilo 1945. 123 osobe, a danas više od 60. Do 1919. godine župu je činilo i selo Lipno, koje se kasnije odvojilo i pripalo župi Grljevići, a kasnije i Mostarski Cerno, koje pripada župi Čitluk. Nažalost, u župi zadnjih godina prisutan je mortalitet, više umrlih nego rođenih, a još danas je prisutno jako odseljavanje mladih obitelji, iako nikakvih razloga za to nema. Žarko želim ostanak i da prevlada, kako bi rekao sveti papa Ivan Pavao II, kultura života pod ovim podnebljem. Žrtava rata i poraća u župi bilo je prvi svjetski rat, dao je 288 žrtava, drugi svjetski rat 479, 21 branitelj položio je svoj život i 4 u Hrvatskome proljeću. Na ulazu u župu napravljen je velebni spomenik pod nazivom U tebi su sva stoljeća. U župi djeluju veliki župni zbor Franjevačka mladež koja je aktivna u svakom pogledu, Franjevački terećari i mnoge druge aktivnosti koje se odvijaju u našem pastoralnom centru i na terenu župe. Za ovu proslavu potpuno smo uredili i obogatili unutrašnje župne crkve i izdali monografiju župe. Svima izražavam u ime svih župljana dobrodošlicu. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vam. I Duhom tvojim. Hvala lijepo, dragi župniče, na pozdravu i dobrodošlici. A još više hvala na upornom nastojanju da ovaj dan bude rezerviran za župu Černim. I uspio si. Hvala lijepo, pa sam da mogao evo biti dionik ovog lijepog slavlja. Pozdravljam tebi, tvoje suradnike, sve tvoje župljane, ali na poseban način pozdravljam oca provincijala, generalnog vikara Mostarske biskupije, u ime biskupa koji je tu, svu braću misnike, sve vas, dragi, evo i đakoni i bogoslovi, kao i sve vas časne sestre, dragi pjevači, dragi hodočasnici koji ste došli iz raznih mjesta na ovo slavlje. Sve vas pozdravljam i pozivam da ujedinimo svoje srce u molitvi upravo na ovu nakanu koju je župnik iznio, bacivši pogled u prošlost i hrabreći da živimo sadašnjost, a ta sadašnjost da čuvamo svoje korijene i da na tim korijenima kolijevku njišemo i da izgrađujemo kulturu života. Pa skrušenim srcem i živom vjerom molimo zagovor svetog Stjepana, koga častimo ovdje i da istinski Bogu zahvalimo za 150 ljeta života ove župe i vjere u njoj i da zaista kročimo u nova pokoljenja, u nove godine, Boga slaveći i vjeru živeći. Ispovjedam se. Sve anđele i svete i vas, braćo,
smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. S vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Hvala te, Gospodine. Vrijeme, reče Isus svojim apostolima. Čuvajte se ljudi, jer će vas predavati vijećima i po svojim će vas sinagogama bičevati. Pred upravitelje i kraljeve vodit će vas poradi mene za svjedočanstvo njima i poganima. Kad vas predadnu, ne budite zabrinuti kako ili što ćete govoriti. Dat će vam se u onaj čas što ćete govoriti. Ta ne govorite to vi, nego duh oca vašega govori u vama. Brat će brata predavati na smrt i otac dijete. Djeca će ustajati na roditelje i ubijati ih. Svi će vas zamrziti zbog imena moga. Ali tko ustraje do svešetka, bit će spašen. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Aleluja, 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 aleluja. Draga braćo misnici, draga braćo i sestre, posebno i vi, draga braćo i sestre, koji nas pratite preko Radio Val. Na početku sam misle pozdravio vas sve. Sada bih iskoristio priliku da vam čestitam višestruko slavu. Čestitam patronu župe, zaštitnika ove župe, Svetog Stjepana, prvomučenika. A koristim priliku da svima koji imate ime Stjepan, da vam čestitam ime. Onda, vama koji ste župljani ove župe, bilo da živite u njoj, bilo da ste korijenom iz nje,
čestitam ovu obljetnicu 150 godina župe. Velika je to stvar da župa evo 150 godina djeluje. Čuli smo od župnika što se sve milosti događalo, barem djelomično rečeno kroz brojke, kroz ovih 150 ljeta. Ali čuli smo i na kraju njegovu želju da se u župi nakon 150 godina probude ljubav prema životu i kultura života. Zato vam čestitam tu obljetnicu. Trenutak je da Bogu zahvalimo za to korijenje, za sve one koji su ugradili sebe kroz ti 150 ljeta da vjeru sačuvaju i da je prenesu do naših dana. Da cijenimo sve one žrtve ugrađene u našu prošlost. Jer narod koji ne zna cijeniti svoju prošlost nije vrijedan budućnost. Zato je važno da upoznate svoju prošlost. O njoj ne mislim govoriti jer imate prigodu knjigu. Nabaviti monografiju koja je za ovu godinu izdata, pa je dobro proučite da što bolje upoznate svoju prošlost. Ali s užitkom sam čitao pojedine dijelove kako je zaživjela župa, kako je gradilo se, kako se okupljalo, kako se molilo, kako su svećenici ovdje djelovali, fratri. S užitkom sam to pratio, našao sam neke podatke, pa sam to pratio. Međutim, sada želim nešto još reći prije što počnem glavni sadržaj propovijedi. Ovdje sam rado se odazvao župniku na njegov poziv uz blagoslov mjesnog biskupa. Došao sam vam zahvaliti vama, braćo misnici, vama vjerni puče, koji ste posebno iskazali svoju solidarnost s ljudima koji su u Bosanskoj Posavini stradali od poplava. Zadivio sam se toj velikodušnosti. Susreo sam u pojedinim župama kad sam obilazio upravo poplavljene, susreo sam mladiće iz raznih i djevojke iz raznih ovih župa, došli su pomoći. Hvala vam, to govorim kao mjesni biskup, kao pastir. Hvala vam što ste imali srca za svoje, evo, vjernike, subraću u vjeri, ali su narodnjake. Jer često puta nametne nam se jedna čudna klima, oni tamo. Pitanje je jesu oni dovoljno Hrvati. Vama koji imate takvo srce, posebno dajem priznanje da ste izrazili blizinu s ljudima koji pate, a znate nije jednostavno. Nakon rata domovinskog koji je toliko porušio, sada ponovo graditi. Treba psihičke i duhovne snage, a i fizičke snage. Da ponovo obnavljaju kuće, ponovo zažive na svome ognjištu. Vjerojatno mnogi neće imati više snage. Ali jedan veliki dio hoće baš zahvaljujući solidarnosti svoje braće. To je na početku moje propovjedi. A onda, što danas posebno naučiti? Evo vi danas sam gledao raspored tema za trodnevnicu, a rijetko ja imam kao biskup slušati svećenike kad propovjedaju. Sinoć sam to imao prilike, nakon ispovjedanja, kad sam svršio ispovjed, s mirom sam slušao pramatur koji je govorio o odgoju vjere u obitelji. Sve tri teme trodnevnice bile su nekako vezane za obitelj. Zato što je i Bog tako zamislio. Prvo je stvorio muško i žensko i dao im je zapovijed. I prvo je začetak ljudskog roda u obitelji. To je Božja zamisao. I muž i žena u bračnom zajedništvu su prvi suradnici s Bogom. Oni daruju tijelo, Bog daje dušu. To je velika odgovornost. I pravo je, drago mi je da je prigodom ovog jubileja tako naglasak stavi na vrijednost braka i vrijednost obitelji.
ne samo da je upravo Bog u početku dao prvu zapovijed da se upravo u ljubavi rađaju i odgajaju budućnost, nego Isus Krist došao je kroz obitelj i to kroz nazaretsku obitelj. Lijepo je jedan pjesnik rekao, i Bog je htio imati majku. I s užitkom se sjećam onih trenutka kad smo ušli u onu malu kućicu u Gospinu, u Nazaretu, pohađajući sveta mjesta i tu se čovjek potrese. Evo ovdje je Bog uzeo pod Marijinim srcem Sin Boži, tijelo, i On će roditi se kao čovjek. Tako da je zapravo Božja zamisao je da dođe k nama uz jednu nazaretsku obitelj. Istina, izuzevši onako prirodni čin rađanja kao što se redovno događa u jednom braku, jednoj obitelji, nego po Duhu Svetom Marija je začela i rodila Božih sina u Betlehemu. Sva ta sveta mjesta nas podsjećaju na tu Božju blizinu koju je pokazao dolazeći k nama kroz jednu nazaretsku obitelj. Ali ne samo to, upravo je Isus svoje prvo čudo učinio na svadbi. Htio je pokazati vrijednost braka, vrijednost zajedništva. Tek će na kraju života ustanoviti svećenički red, mislim zemaljskog života. Tek na kraju, na veliki četvrtak. A odmah iz početka je pokazao svoje vrednovanje braka i obitelji. I upravo je Framato sinoć spomenuo kako je ovo društvo u ime demokracije navalilo da sruši vrijednost braka, vrijednost obitelji. I zato je dobro da mi hrabro stanemo na Božju stranu. Ako ne stanemo na Božju stranu, izgubljeni smo. Zato je prevažno probuditi tu svijest, stati na ono Božije, na Božji zakon, naravni zakon, milosni zakon, sakramentalni, vezu braka i u bračne zajedništva i obiteljskog zajedništva. I zato bih rekao, nema zdrave župe bez zdrave obitelji. Svaka obitelj je crkva u malom. Da bi crkva u velikom živjela, živi od crkve u malom. Jer je upravo obitelj mjesto koje se okuplja zajedno oko ljubavi oca i majke. I u ljubavi rođena djeca odgajana osposobljavaju se da budu ljudi ljubavi. Tko nije iskusio ljubav, taj ne zna voliti. To je jedno veliko iskustvo, važno. Tko nije iskusio, on nosi ranu u srcu. Zato je prevažno probuditi u nama upravo to vrednovanje što je malo prije župnik u pozdravu rekao. Odgajati kulturu života, voliti život. Ali, da bi se to moglo ostvariti, ovdje bih htio povezati sa Svetim Stjepanom. Da bi ljudi mogli biti sposobni izgrađivati kulturu života, moraju biti sposobni za žrtvu. Vidimo tog mladog đakona Stjepana, koga je Isus nekako zavolio i on je Isusa zavolio. Nije se bojao kamenja, ma nije da se nije bojao ljudski, da čovjek strepe pred opasnošću. Svaki od nas nosi tu strepnju pred opasnošću. Međutim, kod svetog Stjepana je jača bila ljubav prema Isusu koja je nadvladala taj strah. I mi, ako želimo nadvladati sve ove strahove koje se nadvijaju nad nama, moramo imati jednu jaču ljubav. Vidimo koji su sve strahovi. Pa danas kao da se uvjerava da nema smisla živjeti. Nije ni čudo što mnogi izgube nadu i podignu ruku na sebe. Jer tako je ozračen. Mediji, javno mnijenje, bolesno javno mnijenje.
oteva je nadu, zato papa poručuje mladima, ne dajte da vam otmu nadu. Nama danas treba upravo te hrabrosti, ne dati da nam otmu nadu, jer smo vjernici, jer se u Boga pouzdajemo. Ta ljubav treba biti jača od tog straha koji nam se nameće. Nema smisla živjeti. Zato želim, draga braćo i sestre, da danas nešto naučimo od svetog Stjepana, a to je hrabrost života. Ne bojati se života. Nema ni jednog života da neće proći, kako smo čuli u drugom čitanju, da neće proći kroz kušnju. Svi ćemo mi ili prolazimo, ili smo prolazili, ili ćemo proći kroz kušnju. Nisu kušnje zato da nas unište. Kušnje su za nas, zato da provjeri se koje vrijednosti nosimo. Zašto smo spremni se žrtovati? Zašto smo spremni umirati? I zato smatram da je potrebno ovo naučiti od svetog Stjepana. To je hrabrosti života. Suoči se sa kušnjama, ne da se uništiti, nego prokušani u život ići. Drugo što od svetog Stjepana trebamo naučiti, a to je ta vjernost Bogu. Vjernost unatoč svih opasnosti. Znate, slušam koliko je bilo oni koji su u Prvom svjetskom ratu stradali, koji su stradali u Drugom svjetskom ratu, koji su stradali u križnom putu, koji su stradali za vrijeme komunizma, koji su stradali u Domovinskom ratu. Znate, mi smo potomci njihove, ljudi koji su svoj život položili za ovu grudu. I reći da smo potomci, a biti kukavice, to znači osramotiti naše pređe. Ne smijemo osramotiti one koji su svoje živote položili da bi mi danas živjeli. Ne smijemo ih osramotiti. Neka se na onom svijetu ponose sa svojim potomcima. E to želimo od svetog Stjepana naučiti. To je vjernost i Bogu. A ta vjernost Bogu nas vodi vjernost korijenima na kojima smo nikli, iz kojih smo izrastli. Onda, na poseban način, ovdje želim još jednu lekciju da naučimo od svetog Stjepana. A to je, kad nam je teško moliti, to je Isus radio na križu. Kad je bilo najteže, molio je, Bože moj, Bože moj, molio je psalm, Bože moj, zašto si me ostavio? Vidimo Stjepana. On moli, predaje svoj duh i moli za svoje neprijatelje. Ne znam jeste li iskusili. Svi smo mi ljudi i kad nas netko rani, to boli. I ako prepustimo se toj boli, u nama se rađa mržnja. I opasnost da se osvećujemo. Time sebe trujemo. I svaki onaj koji nosi mržnju u svom srcu, nosi otrov. I on ništa neće naškoditi onome drugome koga mrzi, nego njemu škodi. Njega truje, ne ga nagriza. To je hrđa koja izgriza čovjeka iznutra. I zato je potrebno oprostiti. To ne znači skinuti odgovornost s onog drugog. Svaki pred Bogom, a i pred društvom nosi svoju odgovornost. Ali oprostiti to znači osloboditi se od zla. Ne nositi otrov u sebi. Nije to jednostavno. Lakše je govoriti nego ostvariti. Kako se to postiže? Čuli smo Stjepan, moli za neprijatelje. Da bi ovdje rekao, često puta, oni koji se najviše vole, znaju se najlakše uvrijediti. Prvo je to muž i žena, jer oni se vole, oni znaju gdje koga boli. Kad se naljuti, onda tamo gađa, gdje ga boli. A znate, rana i kad zaraste, ostane u žilju. Zato čuvajmo se vrijeđanja. Čuvajmo se pogotovo u bračnom zajedništvu vrijeđanja. Jer to ostavlja ožiljak.
I zato nije lako to ni praštati. A nema bračnog zajedništva bez praštanja. Počeo sam od braka. Na tvoj način počni moliti za tu osobu. Da se obrašim duga koji te ranio, koji te uvrijedio. Drugi ne zna i da te tu boli. On zna ili ona zna. Pa te je pogodilo. Moli. Molitva liječi. Ili tvoji najbliži, ne znam koji, brat, sestra, roditelj, znaju često puta pogoditi tamo gdje te najbolje, najdublje boli. I onda tu ranu nosiš, otuđiš se, udaljiš se. Valja, nadići to. To se snagom vjere i molitve. Moli za ono koji te ranio. Ne znam jesi li to učinio. Ako nisi počin, kako bi se izliječio? Da nikad ne nosiš u sebi otrov. Jer ako nosiš otrov, onda ćeš postati otrovan. Onda ćeš sijati otrov po sebi. Ja znam da to nije lako. To govorim iz iskustva. Jer sam znao krunice i krunice moliti dok nisam se izliječio. Dok nisam otrov izbacio. Jer sam svašta doživio. Zato vas smijem uvjeravati u to, jer to govorim iz iskustva. Valja se osloboditi otrova. Time mi ne skidamo odgovornost za onih koji su zločinili. Oni će Bogu odgovarati. Bože, ne uzmi im za zlo. Onda treba moliti za one koji su nam zločinili. Dobro se sjećam o ratu. Kad su upali četnici u jednu kuću, baka sa svojom djecom, muška čeljac se sakrila, moli krunicu. A oni nakon se proderu, šta to radite? Baka digne krunicu, mirno, sinko, Boga molimo. Za koga? Za tebe, da tebe ne snađe zlo po nas. On stao. Ukopan, nije mogu vjerovati toj riječi baknjoj, okrene se i ode. Ja jedne su budale otišle, druge su došle. Nažalost, treba imati hrabrosti moliti za oni koji nam zločine. To ne znači da mi odobravamo zlo, nego pobjeđujemo zlo. Dobrim pobjeđujemo zlo. Isus nije dao se šamarati. Kad ga je na sudu, ona je ošamario. Isus kaže, čuješ, ako sam krivo rekao, dokaži. Ako nisam, zašto me biješ? Zato i mi imamo pravo reći u obranu svojih prava, u svog dostojanstva. Imam pravo i dužnost dići glas za obranu. Ali ne dat se zatrovati mržnjom. Time smo svjedoci, poput svetog Stjepana, da smo Kristovi. Zato ovdje želim u ovom propovjeđu u prvom redu hrabriti svetosti zajedništva u ljubavi braka, svetosti zajedništva u ljubavi obitelji, svetosti zajedništva jedne župe, ali i našeg hrvatskog naroda. To ne znači da sam protiv drugog naroda, nego među nama mora postojati i zato sam vas zahvalio za vašu solidarnost. Jer ste pokazali ljubav prema ljudima koji pate. Volio bi da i oni koji nose odgovornost u društvu takav duh imaju. Volio bi da svaki onaj Hrvat, bilo gdje se nalazi, osjeti, nije odbačen, nije zaboravljen. Ja to mogu govoriti jer sam svjedok toga. Nema opstanka hrvatskog naroda ako mi ne shvatimo da će nas jedino vjera i sloga spasiti. Neće nas ni Amerika, ni Engleska, ni Europa spasiti. To je krivo mišljenje. Ja, oni nam trebaju. Nitko nije dovoljan sam sve. Ali mi, u svom korijenu, ako budemo zdravi, ako istinski tu baštinu koju smo primili od naših predaka koji su za tu vjeru umirali, da i mi znademo svetu vjeru živjeti i budućim pokoljenjima namrijeti.
A ta vjera će se pokazati kroz našu vjernost, kroz našu odanost, kroz našu slogu, kroz našu ljubav, kroz naše zajedništvo. Vjerujte, to će respektirati. Možda će nam se rugati, a obično se ruga onaj koji ne može slušati. I zato nam je potrebno da mi hrabri budemo. Hrabre vjere! Sveti Stjepane, daj nam danas te hrabre vjere! Koje će nas zdržati u svim kušnjama, da znamo kroz kušnje izići prokušani i vjerni ostati. Neobičajno, duže od 20 minuta govoriti. Vidim da je prošlo 20 minuta. Zato želim završiti. Nisam završio. Još sam puno toga htio reći. Ali vas molim, večeras kad dođete u svoju sobu, prvo što uradite, pomoli se za onoga ko ti je nanio ranu. Večeras, posebno, pomoli se za onoga komu si ti nanio ranu. Koga si ti uvijek. Pomoli se da znademo sačuvati svoju vjeru. Pomoli se da znade naš hrvatski narod to kršćansko korijenje utkati u sadašnjost. I pomoli se da namremo tu vjeru budućim pokoljenjima. Amen. Najprije molimo sa našeg mnogopoštovanog provincijala, doktora fra Miljenka Šteku, da nam se obrati prigodnim riječima. Uzoriti gospodine kardinale, stožerniče Crkve katoličke, u ime Hercegovačke Franjevačke provincije, koja slavi 170 godina svoga samostalnog života i djelovanja ovdje u Hercegovini, s poštovanje vas pozdravljam, izričem zahvalnost u osobno ime uprave provincije, ovdje je vikar fra Ivan, fra Mićo, fra Željko, župnik fra Dario, tajnik fra Mate, gotovo čitava uprava provincije nam je ovdje. Naš dolazak ovdje govori upravo o poštovanju prema crkvi i vama kao osobi. Sami ste izrekli zahvalnost za sve ono što se događalo u nedavnim poplavama, odnosno naš odgovor ovdje. A htio bih vam reći da ne znam koliko do vas dopru povratne informacije da i ova provincija i evo Donželjko je ovdje čitava naša crkva u Hercegovini, krajevna crkva, gleda s poštovanjem u vašu osobu i prati ono što vi govorite. Važno je za naš narod, ono jedinstvo koje ste sami naglasili. I vjerujte, ponekad je teško čuti kao da mi ovdje postanemo problem nečemu. A zapravo sve ono što mi želimo jest ljubav koja se itekako pokazala sada nakon ovih poplava. Stoga dobro nam došli i dobro se osjećajte ovdje. Ne samo da nas dakle veže i ta krajevna crta, jer vaši su korijeni ovdje, nego i ova još dublja crkvena u koju smo kršteni svi. Čestitam župniku Fradariju, Tihomiru fra Ivanu, čitavoj sestrama koje djeluju ovdje i čitavoj ovoj župi, koji 150 i plodnih i rodnih godina. I zato s osobitim poštovanjem pozdravljam zvanje ove župe, sve svećenike, sve časne sestre i one koji se spremaju na taj put. A vama, dragi župljani,
Evo baš u duhu onoga što je kardinal govorio, molitva. Kad bi izdvojio jednu sliku u ovih 150 godina u mnoštvu tih slika, onda bi sigurno bila ovdje negdje u zavjetrini ili na suncu slika ovog muža odavde koji u podne se zaustavlja i moli anđeo gospodnji. Ili žene, bake, majke, koja zagledana u nebo u ruci prebere očenaše i s Bogom razgovara. Kad je molitva na usnama, onda i poljubac koji se daje djetetu postaje drugačiji, svjedočanski, pun ljubavi, ne samo ljudske, nego i Božije. Kad se ruka koja je molila krunicu ispruži i zagrli dijete, zagrli čovjeka, onda to više nije ista ruka. Ona koja je žuljevita kroz povijest ovdje uvijek bila, dobiva jednu novu snagu. I zato moja želja uz ovu čestitku jest, nek se nastavi tako. S tom molitvom sve će nam doći. Hvala vam na svjedočanstvu vjere. U ime našeg oca biskupa, prigodni riječima obraća se monsignor Željko Majić. Uzoriti gospodine kardinale Vinko, mnogopoštovani provincijale Framiljenko, dragi župniče i dekane, bradario, braćo i sestre, sve vas pozdravljam i prenosim pozdrave u ime našeg mjesnog biskupa monsignora Ratka Perića, koji evo i poslanje mene na ovo veliko crkveno slavlje izražava svoju duhovnu blizinu. Vi ovdje koji jeste župljanove župe, sjetit ćete se da je u ovoj jubilarnoj godini naš biskup dva put bio ovdje s vama na božični Stipandan 26. kada smo svi zajedno dijelili radost novoređenih đakona, trojice kandidata ove Franjevačke provincije, među kojim je i jedan iz ove župe, što daje jedan poseban duhovni sadržaj i ozračje ovome velikome crkvenome slavlju. Ali isto tako bio je i 6. svibnja, kada je posvetio oltar i ovu obnovljenu crkvu. Evo danas je duhom blizu, s vama se raduje, s vama moli i ovaj veliki jubilej čestita. A vama uzoriti kardinale, kako je rekao ste u propovjedi, s blagoslov izražava svoju iskrenu dobrodošlicu. Vaš dolazak ovdje danas ja čitam, ajmo, trostruko. Prvo, on je izraz ljubavi. Ljubavi vas osobno, vas kao biskupa, kardinala Kristove crkve, prema ovoj mjesnoj crkvi, odakle su vaši korijeni. I tu ljubav vi se ne umarate svjedočiti i uvijek nam je radost kada ste ovdje među nama. Stoga uvijek nam dobrodošli. Čitamo kao znak crkvenog jedinstva, jer vi ste naš metropolita. I evo, to jedinstvo pokazalo je se i u ovome teškim danima, kada je jedan dio vaše prostrane nadbiskupije pogodila elementarna nepogoda poplave. No ja vjerujem da nije naše jedinstvo samo očitovano u tim trenucima ekstremnim, posebnim, nego da mi imamo u sebi duha Božijega i da to crkveno i nacionalno jedinstvo evo živimo sve ovo vrijeme. Evo vi na tom jedinstvu iznimno puno radite, jer se naših korijena, svećenice Banjaruške biskupije, nadbiskup Sarajevski, evo gdje će bolje spoj ovoga crkvenoga i nacionalnog jedinstva nego u vama. Ali evo vi ste stožernik Kristove crkve, kardinal ste i kao takav preuzimate na sebe i teret cijele crkve. Stoga kada dolazite u pojedinom župu, u pojedini kraj, evo vi na poseban način uprisutnijete to naše opće crkveno zajedništvo. Zato evo hvala vam još više što se naše vremena u nemalim obavezama i došli i sama danas ovdje molili, Bogu zahvaljivali na ovih lijepih 150 godina ove župe i vjerskog života, ne samo kroz ovih 150 godina, nego od kada jesmo ovdje. Hvala vam. Tebi, dragi provincijale, i u tebi s
svoj braći fratrima, koji su kroz ovih 150 godina, ako se sjećam, u početku pozdravu u predstavljanju župe, reče vladarju da je samo 30 župnika bilo, a 46 kapelana, je li tako, dobro sam uhvatio. Evo, želim iskreno zahvaliti na svem doprinosu, ne samo radi ovih 150 godina ovako aktivne prisutnosti u ovoj župi, kada je prvi župnik fra Marijan došao ovdje i bez kruha, i bez krova, i bez ruha, a evo vidimo koju je zajednicu oformio i na čemu je ova zajednica uzrasla, nego i za one godine i prije, i stoljeća prije, ali evo, i za sadašnjost. I za sadašnjost sa nadom u jednu podonosnu evanđelsku budućnost, evo da će nam i ovaj dan i Božji ugodnik, Sveti Stjepan, evo, izmoliti u Boga snage da zajednički u crkvenom duhu, crkvenom zajedništu, evanđelskim duhom, Stjepanovom hrabrošću, predano živimo evanđelje i svjedočimo, propovjedamo narodu kojom smo poslani, kako bi u ovom vremenu koje je Bog milosrdno pred nas prostire, zaista odgovorili na ono što Bog od nas kao svećenika, kao redovnika i kao vjernika traži. Vama, dragi puče Božji, svima iskrena čestitka na ome velikom trostkom slavlju, dano Gospodnjem, danas je nedjelja, vašem patronu, Svetom Stjepanu prvomučeniku i ovoj velikoj obljetnici. Svaka obljetnica jest jedan poziv koji se može čitati i trostruko, i trebamo ga i trostruko čitati, poziv povijesnog prisjećanja i u tom prisjećanju Božijeg zahvaljivanja, poziv ispitivanja sadašnjice, na koji način mi to živimo, jesmo li dostojni te povijesti o čemu je govorio kardinal u propovijedi, ili smo, ne daj Bože, kukavice, ili smo dostojni sinovi naših dragih predaka, ali evo, ovo je poziv bolje, sadržajnije budućnosti. Stjepan je neustrašio posvjedočio vjeru i ljubav Isusa Krista. Tu neustrašivost pocrpio je iz otvorenih nebesa. Evo vidim otvorena nebesa. U tim otvorenim nebesima mi čitamo teologiju otvorenih nebesa, koja nije samo ona otvorenost da Bog vidi naše prekršaje i kako bi nas okorio, nego to je otvorenost ljubavi, milosti svima koji pogled svoj u nebo dižu i u molitvi Boga zahvaljivaju. Vaši dragi pređi to su znali. Boga su na svome životu znali susresti, prepoznati pogled u nebo odakle dolazi svaka snaga, znali su putiti i molitvom Bogu zavapiti, zato je uslišao i ovlike plodove preko njih nama dao. Budimo dostojni i sretno u budućnost. Hvala lijepo. A što bi položio na srce na kraju našim gledateljima i slušateljima? Evo, položio bi na srce da se ponovno vratimo molitvi i svetim sakramentima. Evo, to je doista ono od čega mi, kršćani, živimo. I mogu reći, koliko god sam doživio lijepih iskustava u Međugorju, ovdje sam možda doživio nešto još ljepše. Dakle, ispovijed starih i nemoćnih. Dakle, doživio sam upravo da ti naši stari nemoćni na kraju života zovu svećenika. Da ga zovu svjesno. Da žele se ispovjediti, da se žele pomiriti i s Bogom i s bližnjima. I tu sam doista vidio jednu živu vjeru. I to je možda i moje najljepše iskustvo ovdje na Čerenu, kad čovjek vidi da je neko živio 70, 80, 90 godina i da onda u miru ide na susret s Bogom. I da želi iskreno taj susret da bude u miru s Bogom. I zaista taj sakrament bolesničkog pomazanja ispovjedi mi je jednako jedno iskustvo kao ona ispovjedaonica u Međugorju, jer je ovo ipak konac života gdje više, kako mi to kažemo, nema glume. Dakle, čovjek je došao do svog kraja i onda iz njega upravo progovori ono što je živio cijeli život, znači vjera, pouzdanje u Boga. Ja bih se gledateljima i slušateljima zahvalio za pažnju. Vama, fraheroje, želim u
na duhovnom potu obilje Božeg blagoslova, dosta zdravlja i sve dobro. I neka vas čuva naša nebeska Gospa. Ja vjerujem da ćemo biti putem molitve u duhu povezani i ako dobri Bog da, se i vidimo na nebo i za tome to svetost svi tražimo i ištimo. Hvala lijepo. Hvala i vam. A poslovili se budemo sa Čeljana sa Franjevičkim pozdravom. Mir i dobro. Mir i dobro.